Laudetur Jezus Kristus. Semper laudetur. I evo nas nakon skoro mjesec i pol dana, napokon smo kompletni. Danas vam dolazimo s novim vijestima, reportažama, zanimljivim najavama i prijedlozima. Nadamo se da ćemo se vidjeti svaki drugi tjedan petkom u pet i bit će nam drago ako i danas ostanete s nama u ovom 8. broju Retrovizora. U ovom Retrovizoru, kratko ali slatko, upoznat ćemo vas sa događajima što su se dogodili u posljednjih mjeseci nekoliko dana što se nismo vidjeli. Školsku smo godinu završili svečanim programom u dvorani Svete Terezije Avilske. Treći dan po Božiću tradicionalno su se ponovno sastali bivši učenici naše škole. A po dobrom starom kršćanskom običaju, kao i vaše domove, školu je prvih dana nastave blagoslovio naš preuzvišeni monsignor biskup Anton Škorčević. Kad smo već kod dobrih starih i to kršćanskih običaja, za nama je molitvena osmina za jedinstvo kršćana koja je na jedan jedini način obilježena i to u našoj biskupiji, susretom našeg biskupa i episkopa Jovana. A da nije jedan jedini način povezivanja naše katoličke crkve sa pravoslavnom crkvom, mogu i potvrditi naši učenici koji su otišli u pravoslavnu gimnaziju gdje su proslavili njihov dan škole zajedno s njima. Reportažu o tom danu nam je pripremio Matko Matišić. Hvala. Prigodom obilježavanja Dana škole Srpske pravoslavne gimnazije u Zagrebu, članovi novinarske i TV sekcije Nautes zajedno s ravnateljem Benedičićem uputili su se u navedenu gimnaziju. Više o programu obilježavanja Dana škole reći će nam njezin ravnatelj Slobodan Lalić. Dobar dan, prije svega htio bih vam čestitati blagdan Svetog Save. Hvala i veliko zadovoljstvo ste učinili svima nama posjetom, posebno što ste došli danas, baš kad naša škola slavi dan škole, praznik je Svetog Save, njegov je veliki značaj na različitim poljima djelatnosti, posebno se kao svetitelj crkve Hristove je poštovan u školama čiji su osnivači vjerske zajednice, otuda i kod nas, jeli u Srpskoj pravoslavnoj opštoj gimnaziji, upravo dan kada njega praznujemo jeste dan i naše škole. Kakav smo program danas mogli vidjeti? Pa onako kako to i priliči, proslavljamo svetitelja, sveca crkve Hristove. Najprije smo započeli liturgijskim sabranjem, liturgijskim slavljem u kapeli koja je inače posvećena Svetom Savi ovdje u pravoslavnoj gimnaziji. Imali smo to i zadovoljstvo da ove godine liturgijom načelstvuje njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski, gospodin Porfirije. Nije velika kapela, otuda još četvorica sveštenika su ispunili uz jednog đakona cijeli taj prostor oltarski. To su uglavnom sveštenici ovdje iz Zagreba. Nakon toga imali smo svečanu priredbu koju su pripremili učenici naše gimnazije zajedno sa nastavnicima. Centralni dio je u stvari bio jedan dramski prikaz. I dok se polako odvijaju školska natjecanja, ovih se dana u našoj školi održala dodjela jedne posebne nagrade, nagrade za poduzetnike budućnosti, koju je dodijelio predsjednik uprave Spin Valisa Zdravko Jelčić. U idućoj snimci koju ćete pogledati za koji trenutak imamo izjave naše učenice Ive Galić i predstavnicu hrvatskih poslodavaca Vedranu Gago. Upravo su u našoj školi dodijeljene nagrade za projekt Poduzetnik budućnosti. Iva, možeš li mi reći na kakvoj ste ideji vi radili? Ideja je bila da napravimo bicikli za slijepe osobe koji bi imao senzore na sebi, također da napravimo biciklističke staze koje bi na svakih par metara imale senzore, te bi slijepa osoba tako mogla voziti dok sluša. Kako ste došli na tu ideju? Pa dječak iz našeg susjedstva je slijep i jedan dan dok smo se šetali vidjeli smo kako on pokušava voziti bicikl, ali nije mu išlo, pa smo tako nešto raspravljali i došli na ideju. Misliš li da taj projekt ima potencijala u našem gradu? Pa možda u našem gradu ne baš, ali u nekom većem gradu tipa Zagreb, Osijek, da. Nadamo se da će se Ivin projekt, ali i ostali projekti uspješno ostvariti, ako ne u našem gradu, onda u gradovima koji imaju mogućnosti. Iva, tebi hvala i sretno.
Ovaj natječaj HUP provodi svake godine. Glavni cilj toga natječaja je da potaknemo i promoviramo poduzetništvo među vama mladima, među svim srednjoškolcima u Republici Hrvatskoj. Koliko ste primili projekata u našoj županiji i jeste li zadovoljni njima? Bio je veliko da si preko 150 projekata je bilo iz cijele Hrvatske. Što se tiče same Požeške županije, bilo je nekolicina njih. Meni je drago da je na područje Slavonije i Baranje čak 4 projekta dobile nagrade, kako u Požegi, tako u Belom Manastiru, Vinkovcima i Osijeku. Evo, malo mi je to drago, ja sam malo lokal patriot, jer sam ja iz Osijeka. Ovaj projekt je ukupna vrijednost bila 250.000 kuna, proveo se na području cijele Republike Hrvatske pod pokroviteljstvom Ministarstva znanosti i Ministarstva poduzetništva i gospodarstva te u suradnji sa predstavnicima Europske komisije u Republici Hrvatskoj. Ako ste već i vjerni pratitelj našeg YouTube rada, onda ste mogli vidjeti da u našoj školi se ne objavljuju samo sadržaji vezani za nas, već i općenito za cijelu Požegu. Pa je tako, pred kraj siječnja, u Požegi snimen događaj Večer muzeja, koji je našem gradskom muzeju Požega obilježen s nekoliko zanimljivih događaja. A to su zabilježili naši učenici Hana i Matko i na taj način ispratili siječanj koji je, nećete vjerovati, već za nama. Već 15. godinu za redom Gradski muzej Požega održava tradicionalnu Noć muzeja. Ove godine Noć muzeja održana je u petak 31. siječnja. Ovogodišnji program Požeškog muzeja veže se uz izložbu Baron Trenk Novo lice legende. Program Požeškog muzeja posjetiteljima je otvoren od 18 sati do ponoći. Prvi dio je s početkom 18 sati namijenjen je djeci, a program završava šahovskim turnirom. Mačevalački klub Dmitar Zvonimir iz Osijeka održao je prezentaciju o mačevanju kao sportskoj i borilaškoj vještini. A vrhunac i ono najzanimljiviji dio bio je revijalni šahovski turnir Barun Tren. Ovogodišnja tema Noći muzeja su velike obljetnice hrvatskih muzeja. Povezuje se sa velikom obljetnicom Arheološkog muzeja u Splitu koji slavi svojih 200 godina. Te Muzeja za umjetnost i obrt koji slavi 140 godina svog rada i postojanja. Mi smo prošle godine obilježili 95. obljetnicu i evo uskoro se bližimo 100. Mi smo prije par dana otvorili izložbu Barun Trenk, to je izložba koja je posuđena od Muzeja grada Brna. Izložba se zapravo bavi rezultatima antropoloških istraživanja koji su provedeni na mumificiranim ostacima Baruna Trenka. On je bio zatvoren u tamnici u Špilberku u Brnu i tamo je umro, te je njegovo tijelo bilo sahranjeno u kapucinskoj grobnici. Završili smo božićno vrijeme, a s time i staru crkvenu godinu i ušli u novu crkvenu godinu. Ova crkvena godina nova proglašena je godinom Božje riječi. A budući da o tome znaju neki više od nas... Apostolskim pismom Aperuit Ilis Papa Franjo odlučio je treću nedjelju kroz godinu proglasiti godinom Božje riječi. Iz toga razloga naš biskup Anton Škvorčević odlučio je da će na tu nedjelju u našoj Požeškoj biskupiji otvoriti i godinu Božje riječi kako bismo imali jedan malo veći prostor da što temeljitije razmatramo Božju riječ i molimo se. Svečanim biskupijskim slavljem ta je godina otvorena u našoj Požeškoj biskupiji 26. siječnja na svetoj misi u 11 sati i u svečanoj procesiji smo unijeli Božju riječ u našu katedralu. Geslo ove godine je Tvoja riječ nozije moje svjetiljka, a vođeni smo evo i mislima svetog Jeronima, čije se 1600. obljetnice rođenja spominjemo ove godine, koji je rekao ne poznavati pismo znači ne poznavati Krista. Iz toga razloga evo imamo ovu godinu pred sobom da upoznamo bolje Krista. I evo na kraju poruka za mlade. Poruka bi bila ona koju i geslo donosi, a to je Tvoja riječ nozije moje svjetiljka. Mladi čovjek je danas jako izložen svakakvim ponudama i na svakom koraku, a najbolje će kroz život moći vidjeti i odabrati ako bude tražio Božju volju, Božju riječ, a to posebno evo nalazimo u evanđeljima.
U toj godini Božje riječi koja je živa, naša će škola i dalje nastojati, potvrđivati i dokazivati da je dalje djelotvorna. Naime, pred nama je i deveti humanitarni i malo nogometni turnir Nisi sam, koji zajedno s učenicima organizira profesor Mario Raguž, a kada, gdje i zašto, pogledajte u sljedećem prilogu. Deveti humanitarni malonogometni turnir ove godine organiziramo za teško bolesnog dječaka Karla Bartolovića koji je iz Rešetara, pored Nove Gradiške. Dječak je imao otežanu okolnost što mu je otac teško stradao u Njemačkoj, odnosno preminuo. I jednostavno majka Kristina sa dvojicom sinova živi kao samohrana. Majka odgaja ih, ali u tome je poteškoća što je i njezin sin Karlo teško bolestan. Pet puta je prebolio urosepsu, ima teško oštećenje bubrega i mi smo ove godine evo odlučili deveti humanitarni malonogometni turnir Nisi sam posvetiti upravo njemu i njegovoj obitelji. Gdje se održava turnir i koliko ekipa sudjeluje? Pa, naš turnir se održava u Velikoj, jer Veličani su godinama pravi domaćini i u organizaciji i u pomoći, tako da smo i ove godine odlučili podno Papuka organizirati turnir. Na turniru će sudjelovati oko 150 mladih igrača 2011. godišta, s tim da ćemo imati dvije revijalne utakmice. Očekujemo veliki broj gledatelja i da građani Požeštine, ali isto tako Veličke općine, kao i naši svi učenici koje ovom prilikom pozivam, dođu na turnir, kupe kartu i da aktivno sudjeluju u ovoj našoj humanitarnoj akciji. Turnir se održava, znači, 7. ožujka 2020. godine u školskoj sportskoj dvorani Ivana Gorana Kovačića u Velikoj i tamo će početi u 8 sati ujutro, a očekujemo završetak oko 19 sati. Dobro je činiti dobro, Leo. A dobro se dobrim vraća? Pari, pari, referetur. Par, pari, referetur. Aj, sad. Kako siješ, tako ćeš i žeti. U cementem veceris i tametes. Animatori! Na riječi Božoj svijet je utemeljen, a svijet na mladima ostaje. Vjerovatno, upravo s tom vizijom, Povjerenstvo za pastora mladih Požeške biskupije organiziralo je radionice za mlade, točnije, za animatore u župskim zajednicama mladih. Bilo tu kao i svaki godine i naših učenika, pa i profesora. Možeš li nam se predstaviti i reći iz koje župe dolaziš te kakvi su tvoji dojmovi? Ja sam Mateo Jakovac, dolazim iz župe Svete Terezije Avilske u Požegi. Moji dojmovi o ovome su izvrsni i nadam se da će doprinijeti u daljnjim aktivnostima u mojoj župi. Povjerenstvo za pastoral mladih Požeške biskupije već petu godinu zaredom organizira ovakve susrete kako bi omogućili mladim ljudima evo da postanu animatori u svojim župama. To je ujedno i cilj, dakle, ove temeljne edukacije. Kako se već evo kroz 5 godina 300-tinjak mladih uključilo ovaj program, da i dalje dolaze mladi, kojima će biti omogućeno na svojim župama uz župnika biti desna ruka, ajmo tako reći, u onim pitanjima kojima treba pomoći mladima danas. Mi njih želimo uključiti u župnu zajednicu, želimo im dati na važnosti. Oni su ti koji svojom kreativnošću mogu jako doprinijeti, dakle, životu župe, osobito djelovanje među mlađim uzrastima. U tom smislu, evo, mi svake godine idemo s ovim radionicama i vjerujemo da ćemo nastaviti i dalje tako. I evo, s ovim izjavama došli smo i do samog kraja ovog 8. retrovizora. Ako ste uživali i ako vam se svidio, pišite nam u komentarima što vam je bilo najzanimljivije, pošaljite nam ideje za naredne retrovizore, zapratite nas, preporučite nas, i ako je to to,